Nakon što su se okupili u Zagrebu, nogometaši Dinama pripreme za drugi dio sezone nastavljaju u turskom Beleku. Sada već tradicionalna zimska baza Modrih mjesto je gdje će Nenad Bjelica sa svojim pomoćnicima pripremati igrače za proljetna iskušenja. Uvjeti ne mogu biti bolji. Hotel, teren, sve perfektno. Još ako nas vrijeme posluži da bude kao danas ujutro, a ne kao jučer popodne, da će biti sve perfektno. Neka dva treninga dnevno, nekad jedan trening dnevno ili utakmica. Imamo 6 utakmica na programu, dosta utakmica, tako da to će biti fokus priprema. Isto tako imat ćemo nekoliko vrlo napornih treninga, ali sve o svemu pripremamo momčad za ono što nas čeka. Uvjeti su u istinu idealni, pa stoga mnogi evropski klubovi odaberu upravo Belek kao mjesto priprema. U Beleku je ukupno 33 igrača. U momčadi više nema Budimira, koji je otišao u iranski Persepolis, kojeg vodi Branko Ivanković. Pa on je svojim ponašanjem i svojim igrama zaslužio da mu izađe klub u susret i pusti ga praktički bez oštete, da zaradi na kraju karijere ono što zaslužuje. Mi mu se zahvaljamo na svemu što je pružio momčadi u nogometnom smislu, ali isto u ljudskom smislu. Priključili ste i ove mlađe u prvom momčadu, doveli ih ovdje na pripreme. Da, sjajni su, vrlo su angažirani. Morat ćemo malo kod njih dozirati minute, dozirati treninge, jer nisu navikli na ovaj intenzitet rada. Ipak je u seniorskom nogometu sve puno brže, tako da pazit ćemo na njih, ali isto tako oni će dobiti određeni broj minuta. Imamo 30 igrača, tako da 33 sada sa 4 golmana, tako da svi će dobiti prostora, neće igrati nijedan igrač 6 utakmica. Otprilike u kompletu negdje oko 3 utakmice će igrati, to je optimalno za ovako dugačke pripreme. Dinamo će u Beleku odigrati 6 prijateljskih utakmica kako bi što spremnije dočekao proljetni dio sezone. To su ekipe koje su onako naš nivo, možda malo slabije od nas, ali mislim da ćemo se kroz te protivnike dobro pripremiti za ono što nas čeka. Prve provjere na rasporedu su u ponedjeljak i utorak kad su protivnici albanski Partizani i Dinamo Drezda, a utakmice možete pratiti u izravnim prijenosima na HNTV-u.